svima! Evo, tu sam kod Atana, spreman za treniranje. U zdravom tijelu, zdrav duh. Hashtag if you know what I mean. Citat koji sam odabrao za danas glasi ovako. Uvijek se dogodi ono što doista vjerujete, a dogodi se zbog samog vjerovanja. Mislim da se ništa ne ostvaruje dok to doista iskreno ne povjerujete. Rekao je to Frank Lloyd Wright. A ja sad želim znati što vi mislite o tom citatu u komentarima. I vidimo se sutra. Bog!